Ljubiti ljepotu, istraživati istinu, činiti dobro, poštovati i htjeti najbolje, ideal je kršćanstva i ovog kratkog boravka na planetu. Riječi su Vladimira Preloga, hrvatskog kemičara i Nobelovca koji je život posvetio radu na području organske kemije. Vladimir Prelog rodio se u Sarajevu 23. srpnja 1906. a za kemiju se zainteresirao u 12. godini u skromnom laboratoriju Osječke gimnazije. Studij i doktorat iz kemije završio je u Pragu. Osim znanstvenim radom, Prelog se u mladosti bavio i sportom, te je bio vrstan atletičar i član Haška. U predratnom razdoblju, uz docenturu na Zagrebačkom tehnološkom fakultetu, surađivao je s tvornicom Kaštel, iz koje je izrasla današnja Pliva. Upravo tada, dotadašnja je prerađivačka tvornica u znatan Prelogov udio prerasla u snažnu farmaceutsko-proizvođačku tvrtku. Kao uvjereni antimilitarist, Prelog je početkom Drugog svjetskog rata napustio Zagreb i otišao u mirni švicarski Cirih. Pritom mu je veliku potporu pružio naš, tada već slavni kemičar, Lavoslav Ružička. Vjerujući u Prelogovu vrijednost, Ružička ga je odredio za svojega nasljednika u Ciriškom institutu za organsku kemiju. Prelog je neumorno radeći do duboke starosti, objavio više od 400 znanstvenih radova, a Nobelova nagrada koju je dobio 1975. bila je kruna iznimno uspješne karijere. Nagrada mu je dodijeljena za studije iz stereokemije organskih molekula i reakcija. Vladimira Preloga, jednog od najvećih kemičara 20. stoljeća, krasila je osebujna skromnost i plemenitost. Zatečen srpskom agresijom na gradove svojega djetinjstva, Osijek i Sarajevo, potaknuo je mnogobrojne akcije i zauzimao se za prestanak sukoba. Prije smrti u Cirihu 1998. darovao je svoju vrijednu biblioteku Zagrebačkom zavodu za organsku kemiju.